grad ljubavi. Busevi prolaze lukom tame svjetlosti. Dok ti dodirujem lice, sanjam li? Tamna dok bude se noć. Sunce oplakuje vale, viva pjeva sva. Idem kroz malene kale, znaš li tko sam ja? Što li nam donosi dan? Možda ja sam san. Ne, nisi ti san. Pogledaj malo oko sebe sad. Treba što trebaju svi. Maleno mjesto je grad ljubavi. Čak i tad kada sam rekao ti gdje su dane svi. Rijeke su molitvi tekle. O, mogu li ići gdje vodiš me ti? Vidjeti grad ljubavi. Trebam te ja. Idem do kraja i natrag. I snam. Znam da trebaš ti. Maleno mjesto je grad ljubavi. Ne, ovdje još već se vrlo.